po 32. put obilježavamo dan grada na ovaj datum, 15. kolovoza, blagdan uznesenja blažene Djevice Marije na nebo, nebeske i zemaljske zdravstvo sve širokog lidera. Dragi sugrađani, dragi gosti, kao i uvijek do sada, ovogodišnja proslava dana grada, odnosno blagdan uznesenja blažene Djevice Marije na nebo, ili kako mi velimo, velike Gospe, pripada svim širokovjerankama i širokovjeranima. A svoje pozdravne riječi na današnjoj svečanoj sjednici upućujem svima, svakoj obitelji, zaseoku, selu, ulici, samom gradu, a posebno širokovjeranima koji za Gospodinu dolaze u svoj široki vijek sa svih strana svijeta. Iz večer u večer, kroz devetnice, prostrano dvorište, ispred širokobriježke kamene boce, koja je utana u grb grada Širokobriježa, ispunjeno je majkama sa djecom na ruču, mladićima i djevojkama, starima i mladima, iz čiji se grla voli himna Širokobriježkoj gosti. Blagoslovi sive krše, čuvaj veru nam od traca i sud neka sunce sjaje, naša mladost Putkoraca, najljepša čestitka našeg grada. Ovako je svečanost, kao što je dan grada, su prilika za iznošenje pozitivnih rezultata i proteklog perioda, postignuća i dostignuća na svim poljima rada, ali isto prilika za ukazivanje na ono što nije urađeno, kao na ono, i na ono što treba uraditi. Ulaže se u ceste, parkirališta, igrališta, kružne tokove, kanalizaciju, vodovodnu mrežu, javnu rasvjetu, škole, vrtiće, socijalne programe, sport, kulturu. Sva ta gradnja i zadnja kapitalna ulaganja je vrlo važna za sve nas, za naš svakodnevni život i rad. Ali najveća kapitalna investicija koju moderno društvo i moderni čovjek vrlo malo ulaže je biti čovjek. Biti vrijednost koja nema cijenu, ne mjeri se novcem, niti metrom, niti jednom matematičkom, ni političkom mjerom. Biti čovjek koji poštuje čovjeka, koji stvara zajedništvo, mir, čini dobro, sprečava zlo, čovjek koji voli svoj dom, svoj narod, cijeni sve što mu to važi od svojih predaka, uči svoju djecu da vole svoju zemlju, gradi budućnost, na čvrstim kamenim temeljima ovog našeg podneblja, mukotrpno radi i gradi. Ova samosvjesnost i svjesnost da se sve gradi i izrađuje potiče nas da učinimo više za naš grad, odnosno za nas same i našu djecu i djecu naše djece. Jer mi ljudi smo grad, a ne zgrad. Vjekovna istinitost govori s nama ništa ne počinje, niti završava. Na kraju ovog kratkog obraćanja riječi zahvalu upućujem svim vijećnicima gradskog vijeća, koji svojim odlukama, svojim angažiranjem, dušno rade na boljoj budućnosti našeg grada, sve u želji da život svih nas bude sigurniji, sadržajniji i godniji, s vizijom budućnosti koja potiče hrabri, puni optimizam. Zahvaljujem svim radnim tijelima, kao i tajnijskog gradskog vijeća na dobrom radu i projektnoj suradnji. Upućujem zahval gospodinu gradonačelniku i službama gradske uprave na suradnji iz koje su izašli programi i projekti izgradnje, stvaranja uvjeta za normalno funkcioniranje života u gradu, funkcioniranje obrazovnog, kulturnog okolja života, uvjeta za bolje funkcioniranje gospodarstva, podsticanje investicija, odnosno uvjeta za opstanak i ostanak mladih na ovim našim vjekovnim prostorima. Ne nedostaje odlučnosti, znanja, stručnosti, sposobnosti, odgovornosti da se nastavi dalje raditi otvoreno, konstruktivno i u pozitivnom duhu na dobrobit sviju nas. Danas ne mogu niti hoću zaboraviti nijednu obitelj, vrijedne roditelje, vrtiće, tete, vrtićima, škole i nastavnike, profesore koji uče našu i daju našu djecu, župe i svećenike koji nas sve duhovno hrabre jačaju, policiju koja nas čuva, zdravstvene radnike, sve službe, službenike u gradu, kulturne djelatnike, sportaše, navijače, gospodarstvenike, kao i radnike na svim radnim mjestima, čistače ulica.
Ovom prilikom želim da hvalite svima na njihovom doprinosu gradu i dobro koje čine. Zahvaljujem svim braniteljima koji su kroz povijed branili i čuvali ovo naše sveto tlo, a posebno zahvala vjerujte svim žrtvama Domovinskog rata i članovima njihove obitelji. Hvala svima koji vole ovaj grad, žive i znanje, koji su ostali svijetli car povijesti ovog grada. Poštovane sugrađanke i sugrađani, iskreno vam svima čestitam Dan grada, širokog brijega i Blagdana Velike Gospe, vama i vašim najbližima, želim sve najbolje u životu. A cijenjenim gostima, zahvaljujem na dolasku, želim vam ugodan dan u širokom brijegu. Upućujem čestitke gospodinu Lončaru i gospodinu Begicu i svim žiteljima Posušja povodom dana općine Posušje i Blagdana Velike Gospe. Hvala i živjeti.